Bog svima, pozdrav veliki od mene. Odlučila sam snimiti jedan video jer već duže vremena nisam objavila video. U zadnje vrijeme dobivam dosta pitanja vezanih uz neke osnovne riječi i fraze, osobito od ljudi koji su počeli tek učiti hrvatski jezik, pa sam zapisala neke te riječi i fraze koje apsolutno morate znati ako učite hrvatski. Vidjet ćemo u videu 5 riječi i rečenica koje morate znati, koje Hrvati jako puno koriste. Naravno, postoji još puno toga što neću pokriti u videu, ali ovo su riječi i fraze koje učenici često čuju od obitelji, od svojih partnera i onda se pitaju što to znači. Pa idemo vidjeti. Broj 1. Može. Može je definitivno prva riječ koju trebate naučiti u hrvatskom jeziku. Ne da ne, već može. Može se koristiti za naručivanje, može znači ok, može također znači sure or it's a deal i tako dalje. Mislim da sam uključila sve. Dakle, može. Broj 2, naravno. Naravno znači of course. Naravno. Broj 3, ja ću. Ja ću. Ja ću se često čuje kada idete na piće ili u restoran s prijateljima, s obitelji. Ako netko želi platiti račun, želi počastiti ili želi okrenuti rundu, onda će reći ja ću. Ja ću. Ne, ja ću. Znači ta osoba želi platiti. Broj 3, pomalo. Broj 4, pomalo. Pomalo je više kao životni stil, životni moto i znači nešto kao take it easy, no stress. Dakle, pomalo. I zadnje, nema problema. Nema problema, ne treba niti prevoditi, nema problema, sve ok, nema problema. Dragi svi, nadam se da ste uživali u videu. Pratite me svakako na Instagramu. Veliki pozdrav Patreonima i hvala na vašoj podršci i vidimo se uskoro. Veliki pozdrav svima, čao.